Najveći svjetski muzej čipke, onaj u gradu Vologdi na sjeveru Rusije, posjeduje više od 2000 primjeraka čipke iz cijelog svijeta. Dio te bogate zbirke uskoro će biti i najljepše hrvatske čipke. Ovaj će primjerak lepoglavskog čipkarstva uskoro stalno mjesto naći u Državnom muzeju čipke u ruskome gradu Vologdi. Pobjednički to rat na nedavno održanom međunarodnom festivalu čipke u tome gradu u istoimenoj sjevernoj ruskoj oblasti, na kojem je lepoglavska čipka na batiće u konkurenciji radova iz 10 europskih, američkih i australskih zemalja, te 36 ruskih regija, očarala i posjetitelje i stručni sud. Vrijedna je nagrada dodijeljena zadruzi lepoglavske čipke. Mi smo njima bili velika nepoznanica. Uopće nisu znali kakve su čipke iz Hrvatske, ni za lepoglavsku, pašku, niti hvarsku. S njima da i dalje nastavljamo rad, otkupit će i pašku i hvarsku čipku, a nakon ovoga se razgovara i sa nekim galerijama i muzejima u Australiji. Hrvatsku su osim lepoglavske predstavljali i primjerci paške čipke na iglu, zaštićeno kulturno dobro Hrvatske, koja je specifičnošću i težinom izrade također mjesto našla u muzeju u Vologdi, jedinome državnom muzeju takve vrste u Rusiji otvorenom prošle godine. Uz izložbu Labirint čipke impresivna je i slika s obaranja ruskoga rekorda u masovnoj izradi čipke s 570 sudionika, među kojima su bile i hrvatske čipkarice.